Pa ga ispravljaju, onda ga misliš. I čistit ćeš ga ako ga ispravljaju. Ja šta ću da ne bi. Hrala imam čistit ćeš. Hvaljeni Isus Marijo, hvaljeni Isus Djevice, hvaljeni Isus Majko naša, zagovornice, hvaljeni Isus Majko naša, zagovornice, primi na sve putnike, tužne kćeri i sinke, primi Gospod draga sada nas nevoljnike, primi Gospod draga sada nas nevoljnike. Draga braćo i sestre, dragi štovatelji Svete Ane, majke Blažene Djevice Marije, dragi hodočasnici, hvaljeni Isus i Marija, radosna srca, pozdravljam vas sve okupljene na ovom svetom, drevnom, zavjetnom svetištu Svetoj Ani na Vidoševićima. Ovo je mjesto okupljalište na molitvu i zavjet kršćanskih duša i svih ljudi dobre volje. Vjera u Isusa Krista po zagovoru Svete Ane, majke Blažene Djevice Marije, i tradicija na ovom mjestu okuplja stoljećima naše majke s djecom, majke u blaženom stanju koje nose nove živote, naše djevojke, obitelji čijih je Sveta Ana zaštitnica. Pozdravljam vas sve pridošle, drage vjernike iz župa Lašvanske doline. Na poseban način također upućujem iskrene pozdrave svim našim dragim ljudima koji žive i rade daleko izvan svoje župe i domovine. Iz Evrope, Australije, Amerike, Kanade, Švedske, Hrvatske i dalje da ne nabrajam. Koji u proslavi Svete Ane vide znak dolaska na svoju rodnu grudu, da na ovom izvoru milosti i vjere pronađu odmor i utjehu za svoju dušu. Ovo mjesto dobilo je i novo lice izgradnjom ove nove zavjetne kapelice posvećene Svetoj Ani, koja se gradi dobrotom mnogih dobročinitelja, o čemu ću više govoriti na koncu ovoga slavlja. Pozdravljam svu braću svećenike, bogoslove, prakarature, pomoćnike. Pozdravljam također posebno današnjeg našeg propovjednika i predvoditelja ovog svetog misnog slavlja, Framirka Bobaša, župnog vikara iz Viteza, a koji je neko služio u našoj župi, koji se spremno odazvao da predvodi ovo sveto misno slavlje i kojega molim da započne s ovom svetom misom. U ime Otca i Sina i Duha Svetog, Gospodin s vama, sestre i brate, dragi štovatelji Svete Ane, mi smo došli danas na pravo mjesto. Mnogi su prije nas dolazili. Oni koji su dolazili ostajali su. Imali su razloga zašto su dolazili. Imali su razloga zašto su ostajali. Jer živi se od duše, od duha, od psihe. To samo može dati vjera. Ne govorim ovo samo kao vjernik koji navija, navraća vodu na svoj mlin. To je život svjedok. Svi smo ovdje došli sa svojim životom, sa svojom molitvom, sa svojim zavjetom, ne bilo kome, Svetoj Ani. Priča kaže da jedan pastir čuvao svoje stado i jednom ih je sve izgubio.
I zabrinut je tražio i tražio. I kad je došao kući, ovce su bile kod kuće. Sestro i brate, tražimo li mi rješenje svojih bolova, križeva, problema izvan prave adrese, to je Bog? Ili je tražimo, kako kaže Sveti Augustin, traži što tražiš, brate i sestro, ali ne traži u dolini smrti. Pokajmo se za svoje grijehe. Dajmo mjesto Bogu. Dajmo Bogu mjesto Božjim darovima u svom životu. Ako ne dajemo, nešto škripi, nešto nije, štim. Kajmo se za svoje grijehe i propuste. Svoje neodgovornosti. Kajmo se. Ispovjedam se.